Startna disciplina, 5000 metara hodanje, u isto vrijeme očekujemo početak skoka Vis, Lara Uriša Zagram, Ema Cetošića, Kopović, Dinamo Zinjevac, Zarski Split, Klita, Antea Bebić i Magdalena Zanzer, Ivana Zeljko, skakače za Međimurje iz Čakovca, Tihana Eletić, Dinamo Zinjevac i Sara Aščić, vice prvakinja Hrvatske za seniorke, Slavonija, Osijek, 180 prijavljeni rezultat. Nakon utrke hodanja, sljedeća trkača disciplina bit će 400 pretpone seniorke od 16.40, seniori od 16.55. Vidjet ćemo sad uskoro taktiku i ritam, dakle to prema novim hodačkim pravilima, tu je zona za privremeno zaustavljanje onih sa više upomena. Ovdje su Marko Dimitrijević poveli utrku i Berislav Devičić, maraton Velika Gorica, na trećem mjestu hrvatski rekorder Bruno Ehrens sa 21.44.84 drži hrvatski seniorski rekord u ovoj disciplini, a kod žena u utrci Ivana Renić, također hrvatska seniorska rekorderka, drži mlađi juniorski, juniorski rekorde, seniorski rekord 24.07. Renić Pevec, a iza su Erent, Rožman, Stanko, Dimitrijević, Devčić, Ivan i Želimir Haubri, Gaškar i Tadić u utrci, a kod žena još Krenek, Ileta Posao, Stefanović i Klaudija Dešić. Sa brojem 2.03.3. Evo, prošla prvi 1000 metara. Za 9.07. 9 krugova prije kraja. Sezonu. Renić, Pelec, Sajdu, Vostu, a tu su kod muški Veren Trožman, Stanko, Ivan Haldrik, Marko Dimitrijević, Želimir Haldrik, Berislav Delčić, a na troskotku druge serije sprema se Marko Katalinić, ovo sezona je 14.54, trener iz Hakaču, Agramu iz Zagreba, vrućujem se. U skoku Vis na senatoru, čini se da se sprema Sara Aščić. Ova sezona osoba korda u 180, nastupila na Hanžekovićem. 5 krugova, što znači da smo na trećem kilometru, prolaz na 16.07. Ubrzao se ritam nakon onih početnih prvih tisuća. Od žena, 1.4.1.2, hrvatska rekorderka Ivana Renić u vodstvu. 1.4.8.3, Eli Pevec. Sa brojem 2.9.7, Zadina Zinjivac, Feba Ana Jureta. Eren Trožman u stanku, ovdje u posljednjih 400 metara, članovi Agrama iz Zagreba. Ivana Renić bi trebala također biti u posljednjem krugu, evo zazvonila i njoj i Eli Pevec. Evo, srce provjeravaju, njoj će zazvoniti ulazak u posljednjih 400 metara. Hoda sa brojem 1.4.9.5, Režman 1.4.8.6 i Stanko 2.0.5.6. Počinje sama završnica, posljednjih 50 metara.
potrebno poravnati, to da vidimo Stanko Jerencu napred, Rožman to drži i Avram ovdje će osvojiti prva tri mjesta, dakle sa 12, 11, 20 boda, ovo čini se ipak nešto prije, to foto finiša Vorka, evo bit će pobjednica. Filipe, prošao si kroz foto finiša. Dolazi, čini se i Klara Krenek, broj 6-3-8. Posljedni krug još ovdje, Berislav Borči žene. Te tada još uvijek traje prošlog motka, koplje i vis. Često prepane žene, kao i muški, predviđeni su Avram Zagreb. Još Štefanović, Magdalena Zanze, Alski Splita.